Karlovac od danas ima socijalnu samoposlugu. Samoposluga je na adresi Smičeklasova 21 i jedan je od projekata gradskog programa socijalne politike, a vođenje samoposluge odrađivat će volonteri gradskog društva Crvenog križa Karlovac. Prilog Ivane Belandžić. Projekt je predstavljen još ovog proljeća, no tada su police bile prazne. Sada su one pune zahvaljujući donacijama jednog trgovačkog lanca i ljudi velikog srca. Hvala vam puno. Grad Karlovac za program socijalne pomoći izdvaja oko 1.200.000 kuna, no nažalost javila se potreba za još jednim oblikom pomoći kao što je ovaj. Socijalna samoposluga je projekt kojim želimo pomoći našim najugroženijim građanima, ja bih rekla najsiromašnijim, sa osnovnim životnim potrebama, namirnicama koje su im potrebne da bi mogli normalno živjeti. Jedan od ciljeva je znači da im se pomogne, drugi od ciljeva je također da se kod djece, mladih i svih građana grada Karlovca razvije svijest da u našoj sredini postoje ljudi kojima je pomoć potrebna i da oni svojim skromnim prilogom mogu puno pripomoći da i ti ljudi mogu živjeti na kvalitetniji način. To je ujedno i glavni cilj samoposluga, nastojat će se umrežiti sa ostalim socijalnim samoposlugama. U Hrvatskoj postoje dvije, jedna u Virovitici i druga u Rijeci, a upravo je Riječka služila kao primjer Karlovačkoj i gdje su volonteri Crvenog križa stekli iskustva na koji će način voditi samoposlugu. Na nama je prikupljanje, na nama je podjela. I znači, mi smo bili zaduženi da ovaj prostor opremimo i prilagodimo ovoj prvoj podjeli, odnosno svim narednim podjelama. Prostor ove samoposluge bit će otvoren u dva termina tjedno, znači utorkom i petkom od 9 do 11 sati. Svi u gradu i u Crvenom križu bili bi najsretniji kada bi svima u potrebi mogli pomoći. Nažalost, pomoć u socijalnoj samoposluzi bit će dodijeljena prema određenim kriterijima. Dakle, umirovljenici sa mirovinom koja ne prelazi 850 kuna, zatim obitelji, mnogobrojne obitelji sa više djece, gdje recimo imate više djece na školovanju, gdje je neka teža situacija što se tiče bolesti, možda invaliditet u obitelji. Isto tako obitelji gdje ima tako nekih specifično teških situacija zdravstvenih i tako dalje. Zatim, već treće bi bilo pomoć skloništu za beskućnike, centru za beskućnike, za one beskućnike koji nažalost nemaju pravo na topli obrok. Svi će oni prvo morati zatražiti potvrdu u gradskoj upravi kako bi mogli dobiti pomoć, a u pomoć se priključio i gradonačelnik koji je i sam obavio kupovinu i donirao namirnice. Jedna poruka bi bila građankama i građanima grada Karlovca kada dođu doma u svoj prostor i pogledaju vlastito dijete ili unuka i vide da u kući nema one vrste čokolade koje bi djeca tražila, da se sjete ne da nema čokolade u nekim obiteljima, nego da možda manjka dostatno čak i kruha, o čem ne bi trebalo uopće razgovarati. Upravo je to intencija samoposluge, razviti svijest kod građana da još uvijek u 21. stoljeću postoje ljudi koji su gladni i kojima možemo i moramo pomoći.